Lijepo vas pozdravljam. Pripremila sam vam neke nove naslove, možda čak i čitanije autore, ali budući su knjige stigle, možda je vrijeme da vas pozovemo da po njih dođete. Te krenemo sa Bojom tišine, Boja tišine, španjolski roman koji se događa u Madridu. Riječ je o kriminalističkoj priči gdje u noći kada je prvi čovjek sletio na mjesec, jedna poznata dizajnerica silovana i ubijena. Njezina sestra, koja nije imala pretjerano kontakta sa obitelji, pojavljuje se zapravo u Madridu riješiti slučaj. I istražujući obiteljske odnose, priče i tajne, zapravo shvati da puno toga nije onako kako je mislila da je i da je možda čak i građanski rat i njezina obitelj u nekakvom odnosu. Pročitajte Boju tišine, sigurno će vam se svidjeti. Sva moja lica američka autorica, koja inače jako puno piše knjige za mlade, knjige za djecu, ajdemo reći tako i neku poučnu literaturu, napisala je kriminalistički roman koji zapravo govori o tome kako je troje tinejdžera došlo u banku uplatiti novce, no u trenutku kada su bili na redu, pokraj njih se pojavljuje čovjek koji je izvadio oružje. Shvativši da nije riječ o nekakvoj igri, jedna od tinejdžerica zapravo se vraća u svoje djetinjstvo. Vraća se u vrijeme kada je odrastala u svoju majku, koja je nažalost isto bila kriminalka, i nekakvim svojim odlučnim činom uspjeva spasiti svoje prijatelje i cijelu ovu zapravo incidentnu situaciju. Da ne bude baš sve tamno, evo malo uspomena na njega. Colin Hoover, svima dobro poznate književnice. Ovdje je priča o jednoj majci koja je zapravo velikom pogreškom jednog čovjeka lišila života. Odslužuje kaznu, a o njezinoj malenoj kćeri se brinu gotovo svi mještani grada iz kojega je ponikla, i kada se vraća ponovno slobodna, dokazavši nešto što zapravo se u početku i nije takvim činilo, kreće u borbu za svoju kći i u borbu da ponovno uspostavi jedan ljudski majčinski odnos. E sad, malo norveške književnosti, ne, jedna obitelj koja se sastoji od jedne tipične mame koja brine o tome da sve bude spremljeno, da sve bude na vrijeme gotovo, da ručak bude skuhan, jednog tate kojeg baš i nije briga što se oko njega događa, ali on je u nekakvom svom, nazovimo to, muškom svijetu, i njihove kćeri, koja također ima neku svoju priču, zapravo kada oni odluče iskočiti iz svakodnevnog ritma života i iz onoga što se očekuje od današnjih obitelji, zapravo dolazi do kaosa, do možda niza urnebesnih, smiješnih, opasnih, veselih situacija, i sigurna sam da će vas ova knjiga dugo održati budnima. Friedrich Beckmann, njegova nova knjiga Pobjednici. Sigurno je puno vas koji ste čitali Čovjek zvan ove, Medvedgrad i puno njegovih naslova, te ovo tako još jedna njegova knjiga koja nam pripovijeda o životu u jednom malom mjestu, o tome kako je teško nekada, ako si u nekakvim suprotstavljenim stranama, trenirati na istim terenima, kako je teško zapravo susretati se na istim turnirima, kako je teško sretati se u trgovinama ili u gradu, a zapravo jedna nesreća koja se dešava jer nitko na nju nije obratio pažnju, će možda zapravo upravo iznjedriti pobjednike u ovom mjestu. Te ponovno jedna poznata našim čitateljima autorica, Christian Hanak, je Vuča djevojčica, koja govori o psihijatrici
koja je zbog svoje pogreške stigla u svoje rodno mjesto zaliječiti recimo nekakve svoje rane i iz šume izranja jedna djevojčica. Djevojčica odrasla u šumi koja je potpuno zbunjena, pomalo divlja, uplašena i ova mlada žena zapravo želi pomoći uspostaviti mir u srcu te djevojčice, ali ujedno pomoći i sebi. Pokušava znači naći nekakvu sreću za njihovu malu zajednicu i vrlo je neobično i dirljivo kakve se situacije mogu zapravo susreti u ovoj knjizi, a sve se dešava, kako autorica kaže, u vrijeme kada lišće ima boje mandarine i zapravo nas možda odvodi u nekakvu melanholičko raspoloženje. Te za kraj knjige želim pokazati knjigu Marka Babića koji više nije s nama. To je knjiga koja se zove Putovanje zvano igra, a nastalo je u vremenu njegove borbe sa teškom bolešću, sa saznavanjem i spoznajom činjenice o tome što ga je snašlo, o podršci njegove obitelji, o njegovim situacijama kada se liječio i vjerovao u dobro, ali je sa sigurnošću izuzetno ostala kao jako dobar podsjetnik, velika nada i velika podrška svim ljudima koji se na ovaj ili onaj način bore sa bolešću. I evo zapravo možda da završim s jednim malenim citatom: ja u čuda vjerujem, posebno onda kada napravim sve što je u moje moći da se i ona stvarno dogode.